U današnjoj emisiji pogledajte. I onda je odjedanput jako udario lopticu i ona je odletjela daleko u grm. Ono što je trebalo biti tek jedan običan, bezbrižan izlet. Primijetio sam kako je Pavo otišao dublje u grmlje po lopticu i onda se to dogodilo. Pretvorilo se u krvavu noćnu moru. Dirnuo sam tamo gdje nisam smio i on je reagirao kao i svaka druga životinja jer mi smo ljudi ponekad sebični. Nekada je livada iza mene bila poput svake druge. Prepuna razdragane dječice, neurotičnih mamica, starčadi na samrti, pseće kakice, no jedno krvavo poslijepodne. Zauvijek je to promijenilo. Toga su se dana 4 prijatelja zaputila na ovo poznato izletničko odredište. Livada je toga dana bila prekrasna, puna cvijeća. Znate, mi vam često beremo cvijeće nedjeljom za naš gerbari, beremo tratinčice, zumbule, džirane, maslačke, nosimo vam i fine kanape sendviče od majoneze i jastoza, nosimo vam i sokove i vunene terluke i Imamo li koga? Halo? Reci. Glupačo! A mislim, Svaki po ima meni pravo. svako ima Svaki pravo ima na svoje pravo na mišljenje. svoje mišljenje. Pa sad, ako vi mislite da možete bolje voditi ovo od nas, možete doći ovdje pa baš da vidimo. Brati cvijeće, ljubiti se, igrati badminton. Nekada i ja tu dobijem pa se Dorijan malo ljuti ili viče na nas. On je cijeli dan inače bio malo nervozan pa je jako igrao. I jedanput je udario tu lopticu tako jako da ona odletjela daleko u grmlje. Ne sluteći ništa, Pavao je pošao za lopticom. Pavao je na hitan prijem dovezen u kritičnom stanju, s teškim ozljedama prsišta, cipele i vlasišta. Desna ruka mu je bila ozliječena. Ugrizi su govorili sami za sebe. Na Pavu je krvoločno nasrnuo crveni domaći leptir. Pa da, moglo bi se reći da sam imao neke sreće u nesreći jer ne znam, nisam se ni snašao. Kroz glavu mi je prošlo ono najgore. Petar Dragojević, Vlatka Pokos. Osjećao sam kako me lubanja krska po njegovim zubima. Krc. Istina da smo u startu krenuli od prave ruke, Pavao bi vjerojatno danas i mogao zasvirati gitaru. Međutim, nemojmo se zavaravati. Medicina je kocka. Mnogi ljudi podcjenjuju strahote koje kriju livade. Bubamare, voluharice, leptiri samo su neki od krvoločnih napasnika. Crveni domaći leptir napada rjeđe, samo onda kada je ugrožen. Ukoliko naberete kitu njegova najdražeg cvijeća, leptir će vas shvatiti kao prijetnju i zaklati. Još uvijek trebam pomoć pri hodanju i bojim se kad ugledam ruže ili neko drugo cvijeće jer me strah da bi ti leptiri mogli kad tad izletjeti, ali znate ono što se kaže, jeli, život ide dalje. Ti si ga upoznala jedne ljetne vremena.